Poštovanje. Na vrijeme u našoj zemlji se danas očekuje utjecaj ove prostrane anticiklone, odnosno utjecaje polja visokog zračnog pritiska. To će pogodovati dosta stabilnom i suhom vremenu ovog drugog dana vikenda. Nedjelja, dakle drugi dan vikenda, se očekuje uglavnom suho i stabilno vrijeme u našoj domovini. Najviše vedrine i sunčanog vremena se očekuje u dijelu zapadnih i južnih krajeva, dok u Bosni će biti još umjerene do povećane na oblake. Jutarnje temperature zraka između 1 i 10, a tokom dana u sjevernim predjelima do oko 14, na jugu moguće do oko 19 stepeni Celzijusa. Vjetar se očekuje da bude i do umjerenih i pojačanih jačina sjevernih smjerova. I za kraj, ono što nas očekuje po pitanju meteoroloških uslova narednih dana. Prvi dan naredne sedmice će, ako Bog da, tokom dana donijeti stabilno vrijeme, međutim usred blizine jedne ciklone oko područja Sredozemlja i Apeninskog polotoka očekivati porast na oblake u našim krajevima, dakle sa zapada, što u noći može donijeti mjestimično malo kiše zapadnim i južnim predjelima, dakle to tek mjestimično. Jutro se očekuje da bude hladno, dakle ponedjeljka, tokom dana toplije. Usred povećane na oblake mjestimično nešto kiše u našoj zemlji može pasti i tokom utorka, pri čemu u planinskim krajevima može biti i malo snijega. U srijedu postoji mogućnost za još nešto mjestimičnih padavina uz hladno jutro, a danju topli, dakle po izgledu temperatura. Tokom ponedjeljka i srijede postoji mogućnost da uz kotline i uz riječne tokove bude i dakle maglete niske na oblake. Sve u svemu, dakle bez značajnijih meteoroloških promjena. Do idućeg puta, lijep pozdrav!